Dobar dan iz studija u Užicu. Upravo ovako izgleda posljednje priznanje koje je pripalo javnom preduzeću Golf Gondola Zlatibor, diploma i zlatna medalja za kvalitet u kategoriji turistička atrakcija Srbije sa 53. Međunarodnog sajma turizma u Novom Sadu. Bojana, Boži, Bojana Božanić je direktorka javnog preduzeća Gold Gondola. Danas je gost u raportu 5. Dobar dan. Dobar želim. dan, dobar dan. Je čestitke pre svega na... Hvala vam. Ovo je posljednje a, da. Bilo ove godine još. Pa bilo je. Imali smo nekoliko nagrada i kapetan Miša Anastasijević i pre toga turistički cvet i e, povelja, Zlatiborska povelja opštine Čajetina, najviše priznanje. I tako, mislim, krenuli smo. <laughs> I sve uglavnom kategoriji najveća atrakcija Srbije i negdje su i čini mi se tako to ocenili. Tako je, ali evo, sigurno će se i oni složiti da ako je nešto bilo atraktivno, i interesantno u proteklom periodu, to je definitivno bila ova Zlatiborska gondola. U prvoj godini poslovanja bili smo apsolutni hit, naravno to se nastavilo i ove godine, ali svakako onako bio je pravi bum i nešto sasvim drugačije, najduža panoramska gondola na svijetu, iznad najposjećenije planine Srbije. E sad, jeste sad završili smo letnju turističku sezonu. Tako je. E, jesmo negdje sumirali kako je bilo šta kažu turisti. Bilo ih je iz Azije, iz Amerike, Tako iz Srbije. Je. Bilo je, bilo je. Dosta je bilo iz Azije, iz e, Dubaja, dosta iz tog dela e, Azije. Pa, uh, pa mi smo ako je njima zagovani... atraktivno, onda je stvarno da, atraktivno. Atraktivno je jako i vidim veliki broj se upravo tih turista vozio. Bile su to i organizovane grupe iz Bugarske, iz Makedonije, iz Slovenije. Mimo naravno onih grupa koji sarađuju sa turističkom organizacijom, kroz neke turističke agencije ili, ili kroz novinarske ekipe. Dakle, potpuno uh, pravi turisti koji su dolazili na Zlatibori koji su organizovano uh, ne došli zbog gondola, ali se svakako nisu želeli da izostave iz svog programa i gondolu. Turisti su zadovoljni, e, imamo uglavnom pozitivne recenzije. E, naravno da mi slušamo i jako nam je važno šta kažu turisti, često čitamo i pratimo, tako da smo u nekom proteklom periodu, na primjer, uradili i određene segmente upravo na osnovu e, sugestija naših korisnika pa u početku mi nismo bili u mogućnosti da prevozimo kućne ljubimce i onda e, negde uz nekoliko tih sugestija e, naših korisnika prilagodili smo se i sada postoji mogućnost u zakup kabine mi smo nabavili transportere različite veličine koje naravno besplatno uz kartu ponudimo e, ljudima koji imaju kućne ljubimce i mogu da ih prevezu, da uživaju sa svojim ljubimcima e, u vožnji. To je bilo interesantno, tako da smo i u tom delu, e, mislim, dosta, dosta, napredovali, ali pre svega je to bilo zbog tog nekog pozitivne komunikacije sa, sa putnicima. E, čini mi se sad, onako sa profesionalne strane, gledano ono što je obeležilo također rad javnog preduzeća Gold Gondola u posljednjem periodu, čini mi se naročito, jeste ta uh, društvena angažovanost i rad na, na tim temama zaposlenih u jav, ovom javnom preduzeću. Tako je. Imali smo različite ideje i da pokažemo da smo društveno odgovorno preduzeće. Tokom prethodnog perioda rada i u toku sezone, svakako prevezli smo veliki broj putnika, ali nam je e, uvijek i u svakom trenutku želja da pružimo mogućnost svima da se voze gondolom i e, onda kroz različite organizovane akcije, a vez, vezlivali smo ih za dane ili obeležavanje određenog mjeseca ili nekog datuma, pa smo e, tada nudili besplatan prevoz uz organizaciju različitih aktivnosti. E sad, imali smo i ugostili smo dosta i novinara, ugostili smo naše kolege iz drugih javnih preduzeća i drugih institucija opštine, dakle naše partnere na interesantnim matineima koje su bile na, na gondoli pored jezera, onako jedna potpuno druga vizura gondole i Zlatibora uopšte. A e, sa druge strane, Htjeli smo da uh, obeležimo recimo uh, oktober mjesec borbe uh, protiv, raka protiv raka dojke, tako je u suradnji sa udruženjem jefimija i uh, također još jednim nacionalnim udruženjem smo uh, onako obeležili taj dan jedan, odnosno obeležili jedan dan u oktobru na divan način uh, uz posluženje i, i, i besplatnu, uh, naravno besplatnu vožnju za, za sve uh, uh, članice tog udruženja. Bilo je uh, jako interesantno i onako jako emotivno i prosto mi to radimo iz želje da izađemo u susret, da pružimo svima mogućnosti da se voze i da stvaramo eto neka buduća partnerstva i neke buduće suradnje. E, također e, na jedinstven način obeležili smo i e, dan borbe protiv nasilja nad ženama i u porodici, a mogu da najavim da ćemo 3. decembra također obeležiti dan osoba sa invaliditetom, te taj dan sada najavljujem i pozivam sve osobe sa invaliditetom da dođu da se provozaju gondolom, taj dan je besplatan prevoz. Mi naravno imamo određen popust za sve osobe sa invaliditetom, ali taj dan će biti besplatan prevoz za njih na, na gondoli. Tako da, eto, trudimo se da i kroz naš neprestano prisustvo u medijima i komunikaciju na ove teme, da sve te teme negde približimo javno da pokažemo da sve te uh, grupe ljudi koji su na neki način marginalizovane uh, nisu same da uh, postoje društveno odgovor na preduzeća naravno nismo mi jedino uh, koje uvek hoće da učestvuju u ovakvim aktivnostima i ne samo da učestvuju već i da te aktivnosti organizuju mi smo to da li radili ste dobar primjer ženama preduzetnicama također. tako je da dali smo podršku i uh, organizaciji konferencije za žene preduzetnice prepoznali smo to kao jednu jako važnu stvar za naš kraj Dakle, za čitav Zlatiborski okrug te žene su definitivno snaga jer njihovim ekonomskim osnaživanjem osnažuje se definitivno i porodica, samim tim i deca i onako čitavo onda društvo bude bolje i kvalitetnije, a u današnjem vremenu jako je važno da budemo društveno odgovorni, da ovo društvo bude bolje, jače i kvalitetnije jer na taj način ako se udružujemo možemo samo da budemo bolji. Tako da je to gondola, mislim da je krenula u nekom dobrom pravcu i vrijednosti koje mi od starta baštinimo sada u stvari izlaze na, na videlo i mislim da kroz ovu naši partnerski odnos sa svim tim i organizacijama i pojedincima u stvari tek treba u nekom narednom periodu i da dobiju neki svun svoj pun kapacitet, dakle da pomažemo jedni drugi. A sad kada je u pitanju ta partnerska saradnja i ono čini mi se što će tek dati rezultate jeste ta regionalna saradnja na pre svega na prostoru bivše Jugoslavije, Jest. a iskustva je Slovenije, mislim da da će i vama biti od, od velikog značaja. Tako je i osim što sarađujemo sa različitim organizacijama i grupama ljudi, učestvujemo na forumima, tribinama, panelima, kao panelisti vrlo često, a neredko i kao učesnici, gde pratimo sva ta kretanja u međunarodnoj, pre svega turističkoj saradnji, iznosimo naše poglede na, na čitavu situaciju, šta je potrebno kao preduslov poput infrastrukture, da se to što bolje i što kvalitetnije radi. A e, smatramo i mislim da smo deo te većine koja kaže da jedino zajednički kroz jedan integrisani turistički proizvod za jedan širi e, deo prostora možemo da napredujemo i možemo da postanemo konkurentni, konkurentni na svetu i privučemo turiste iz inostranstva. Dakle, sve ide jedno za drugim i vjerujem da smo na dobrom putu kroz ove panele da stvorimo taj neki zajednički proizvod. E, malo kažemo infrastruktura, ali sam sigurna, opet i to se razvija i ide, evo sad eh, mnogo bolje i mnogo pre dolazimo do Užica, do, do Zlatibora, do Zlatara, eh, nego što smo to činili do pre godinu dana, recimo, tako da je to jako važno, broj turista se povećava i taj turista ne dolazi samo recimo na Zlatibor pa će samo tu da sedi sedam ja. ili deset dana, već je cilj i kroz izlete koji se organizuju da se izlazi van teritorija Zlatibora, da se obilaze svi predivni lokaliteti, kulturno nasledđe, istorijski spomenici celog naše kraja i Užica i Nove Varoši i Prijepolja i Priboja i kroz regionalnu turističku organizaciju to se jako dobro radi jer su naše turističke organizacije odavno već udružile. Tako da to je budućnost i put i gondola radi na to i definitivno pravimo i uvezujemo i kroz ovo prethodno što smo pričali, mi se uvezujemo, razvijamo i uh, uvijek na svakom mjestu vidimo mogućnost da nešto našim turistima damo, predstavimo i da oni budu zadovoljni i da, se nam, i da nam se no, često se. vrate. I naravno da svaki put dobiju nešto novo i drugačije. Jasno. E, sad novo drugačije, e, nekako nam uvijek malo ostane vremena. Za... E, pred, predstojećem smo zimskom sezonom. Šta ima Tako novo? Je. Šta spremate? Gondola uvijek nešto novo. Ovo će biti nešto sezoni. novo od onih koji su prošle godine bili. Pa ovaj. naravno da će da bude. Za ovu godinu spremamo akcije na snegu na međustanici i na posljednjoj stanici. Ćemo organizovati tokom cijele nedelje, odnosno u toku te zimske sezone, januara i februara, aktivnosti na snegu, takmičenja, bit će i nagrada. Također, uglavnom za, za mlađe, ali tu će moći i stariji da, da, da učestvuju, tubing će biti aktivan i aktualan također koji je na među stanici. Planiramo da uvedemo nova osveženja u vidu nekih zimskih toplih napitaka na među stanici. Ideja je i da krenemo već krajem decembra sa promocijom Zlatiborskog branča ili Zlatiborskog zalogaja. Sad ćemo da vidimo, odnosno da ponudimo našim turistima da mogu da se posluže tradicionalnim proizvodima u vazduhu, dakle dok se voze gondolom. Mislim da će to da bude jako zanimljivo trenutno pripremamo sve što je potrebno i to očekujem da već krajem decembra uh, dođete i iskusite uh, to te novitete na Jasne. gondoli. I čini se da je upravo to novina da m, negde kad e, posmatramo gol gondolu e, sve je sem reč pasivnosti i pasivna vožnja tako e, je. najdužom panoramskom Priroda goleman. je naša osnova, čuvamo je, vodimo računa o tome pa smo obelažili dan čistih planina, naravno simbolično, ali pokazujući da tako radimo svake godine i svakoga dana. E, također e, ta neka, taj neki aktivan život i aktivnosti u prirodi gdje mi već i različite i firme dovodimo osim naših partnera, gdje želimo da ih izvedemo bez uh, uh, PowerPoint prezentacija i nekih drugih uh, uh, elektronskih pomagala da pravimo uh, u prirodi mogućnost međusobne interakcije. Tako da, verovatno, u toku letnje sezone neka konferencija na otvorenom na međustanici Uho, u prirodi. Uhvat ćemo tek pričati. Tako, tako. E, nemamo više vremena. <gled> hvala vam naravno na gostovanja. Mogli bi još da, toliko da pričamo. Tako i hvala vama i želim da pozovem sve vaše gledaoce da obavezno ove zime posete gondolu, da će se oduševiti, bez obzira što su bili, da će tek pravo uživanje ove zime imati na gondoli na Zlatiboru. I onda još jednom da pomenemo da će kao društveno-odgovorna kompanija Gol gondola 3. decembra obeležiti Međunarodni best... dan invalida. I besplatno best... prevoziti osobe sa invaliditetom. I zbog svega toga hvala na gostovanju. Talo vama. I upravo zbog svega toga što smo rekli u prethodnih desetak minuta, imali bi toliko još da pričamo, e, ovo je još jedno da pokažem sa početka emisije, zlatna medalja za kvalitet u kategoriji e, najveća atrakcija, e, turistička atrakcija u Srbiji, e, priznanje koje je pripalo na 53. Međunarodnom sajmu turizmu u Novom Sadu, javnom preduzeću Gold Gondola Zlatibor.